tri dana prije nego što će se navršiti 21 godina od prvog i za sad posljednjeg naslova prvaka Hrvatske za košarkaše Splita, raspjevane gripe bile su spremne za novu veliku feštu. Uglancani trofej namijenjen novom prvaku blistao se uz rub terena jer Splićani su u četvrtu utakmicu finalne serije FABET Premier Lige ušli sa vodstvom 2-1, međutim pitalo se tu nešto i Zadrane. Ovoga puta sjajne Zadrane koji su imali svoje planove, svoje ideje i ambicije, a na kraju priče sve što su željeli Zadrani su uspjeli i ostvariti. Već od samog početka utakmice dalo se naslutiti u kojem će smjeru to ići. Budući da je Zadar već u petoj minuti otišao na 7 koševa razlike, predvođen razigranim Lakićem i Božićem. Za 6 uzastopnih poena uzvratio je Boris Tišma, jedan od ključnih ljudi u prethodne dvije splitske pobjede, no nije to bilo dovoljno da Split dođe do vodstva. Serijom 9-0 koju je okončao Dario Drežnjak koji je ubacivanjem preko šortera u posljednjoj minuti prve dionice, Zadrani su prvi put otišli na dvoznamenkastu prednost i više se nisu osvrtali. Pokušavali su domaći košarkaši uloviti ritam na otvaranju druge četvrtine, no gosti su svaki put njihov pokušaj zaustavljali kvalitetnim reakcijama. Nakon nešto više od 3 minute igre u ovom periodu, Luka Božić je tricom od table vratio prednost svoje momčadi u dvoznamenkaste sfere, zatim povezao još dva ubačaja, pa je nakon nešto više od 15 minuta košarke na gripama ubacio već 17 koševa, a Zadar je otišao na plus 14. U završnici prvog poluvremena Saliven je košem i dodatnim bacanjem vratio nadu Splitu, no trica Marka Ramljaka sa istekom vremena u drugoj četvrtini osigurala je Zadru 13 koševa viška u oči velikog odmora. Split je u nastavak susretak istrčao sa ogromnim motivom, ali Zadar je istrčao sa jasnim planom. Novi koš Božića na otvaranju treće dionice odvojio je goste na velikih plus 15, a atraktivno zakucavanje Darija Drežnjaka nakon malo više od 3 minute igre u nastavku pokazalo se kao posljednji čavao u lijes splitskih nadanja. Do kraja treće četvrtine, prve koju Zadar nije uspio dobiti, još je Split i pokazivao nekakve znakove života, davao za pravo svojim navijačima koji su čuvali te komadiće optimizma, no Zadar je onih plus 13 poluvremena uspio sačuvati i na ulasku u posljednjih 10 minuta. Kombinacija sjajne obrane i dovoljno učinkovitog napada uz cijeli niz napadačkih skokova doveli su Zadar na u tom trenutku rekordnih 21 razlike na polovici zadnje četvrtine, a u tim je trenucima i najvećim optimistima u domaćim redovima postalo jasno da ova serija odlazi u petu utakmicu. Zadarska defenziva oduzela je sve opcije Splićanima koji su u 8,5 minuta zadnje četvrtine uspjeli zabiti mizerna 2 poena. U istom razdoblju Zadar je ubacio 21, pa je na 2 minute i 13 sekundi do kraja semafor pokazivao zastrašujućih plus 32 za Zadar. Do kraja su priliku dobili i igrači sa zadarske klupe, ključni ljudi dobili su nešto prostora za predah, a cijela priča završila je sa uvjerljivih, čistih i dominantnih 84-55 za goste iz Zadra. Luka Božić blistao je s triple-double učinkom od 25 koševa, 10 skokova i 11 asistencija, a ruku mu je pružio i Lovro Mazalin koji je ubacio 20 poena. S druge strane, efikasniji od ostalih sa 14 koševa bio je Shannon Shorter, dok je Boris Tišma u ovom teškom porazu Splita dodao 11. Odluka o prvaku Hrvatske tako će pasti u nedjelju od 20 sati pod Zadarskim Višnjikom.